Moje ime je Dario Semenčić, vlasnik sam postolarskog obrta Semenčić u Zagrebu, Kačićeva 21. Obrt sam naslijedio od oca koji je u ulicu došao 69. godine, a pod imenom Semenčić obrt djeluje od 71. godine, radi tadašnjih zakona, uvjeta i tako dalje. Nije mi bila namjera baviti se ovim poslom, međutim tijekom studija sam odlučio pomoći tati da se ne muči previše i rekao kad završim fakultet krenut ću u svoje vode, a otac u mirovinu. Međutim, igrom slučaja nisam našao posao u svojoj struci i odlučio sam nastaviti obrt kojeg sam preuzeo i u svakom slučaju djelujem do dan danas. Obrt se od uvijek bavio proizvodnjom muške i ženske kožne obuće, isključivo ručni rad, da bi ja proširio djelatnost na proizvodnju, odnosno kopiranje ključeva svih vrsta koje se mogu naći na tržištu. Nažalost, danas glavna djelatnost obrta je servis svih vrsta obuće i to nas održava. Da toga nema, vjerojatno 90% nas ne bi postojalo na tržištu jer naša cipela je ipak preskupa. Radi ulaznih stavki od materijala koji su izuzetno skupi ako hoćete raditi od prirodnih materijala, znači koža, prirodne gume, kožni džonovi, a sama izrada cipela je ipak dugotrajna i ako imate gotov kroj treba vam cirka 12 sati posla za jedan par cipela koji vi danas, nažalost, u Hrvatskoj jako teško možete naplatiti. Premalo je ljudi koji to cijene i koji to žele platiti i zato, nažalost, se sve više baziramo na servisu i nemamo nekakvih prevelikih ambicija u proširenje djelatnosti, odnosno proširenje izrade novih modela i ponude više vrsta i namjene obuće.